koji zapravo želio reći u proteklih nekoliko tjedana, a pogotovo zadnjih dana, svjedoci smo eklatantnih i vrlo teških primjera pritiska na hrvatsko pravosuđe. Ja ću podsjetiti, jer nekako je ispod radara prošlo jedna izjava koja je prilično zapanjujuća, a imali smo čut priliku rasprave o izvješću o radu državnog odvjetništva, glavne državne odvjetnice, gdje su pojedini oporbeni zastupnici, citiram, rekli, procesuirat ćemo, dakle, i vas i vaše suradnike. Dakle, takav narativ, takav verbalni izričaj prema neovisnim samostalnim institucijama je definitivno za svaku osudu i primjer pritiska na pravosuđe. Podsjetit ću, prije nekoliko dana predsjednik Republike Hrvatske, gospodin Milanović, u komentaru pravomoćno, naglašavam pravomoćno, osuđujući presude sa ovim njegovim suradnicima, na vrlo grub način se zapravo obrušio na one koji su takvu presudu donijeli, a donijeli su i suci, dakle pripadnici isto tako tih neovisnih i samostalnih pravosudnih tijela. Na ovakav način zadirati i komentirati pravomoćne presude zato što očito sa narativom i sa sadržajem niste zadovoljni je nešto što je za doista najveću osudu. Isto tako podsjetio bi kao primjer pritiska na pravosuđe, ali isto tako i dobar primjer dvostrukih kriterija, dvostrukih mjerila i licemjerja, onaj zadnji primjer uhićenja koji smo imali u Rijeci i Međimurju, a tiče se ono što moram naglasiti SDP-ove, dakle ili članova ili suradnika, pogotovo dakle bliskih suradnika bivšeg SDP-ovog gradonačelnika Obersnela, pročelnice, njezinog savjetnika i drugih ljudi koji se tiče SDP-a, isto tako u Međimurju, vlasnika tvrtke koji je, koliko znamo, isto tako i član SDP-a i veliki donator SDP-a, dvostrukih mjerila koje vidimo, dakle, kod oporbe gdje u tom slučaju vlada muk, vlada šutnja, u tom slučaju za njih vrijedi načelo presumpcije nevinosti, a kada se radi o bilo kom drugom, dakle, ako je, pogotovo ako je pripadnik Hrvatske demokratske zajednice, onda tog načela presumpcije nevinosti nema, onda se zaziva DORH, onda se proziva DORH i USKOK zašto nisu postupili, zašto se čekalo reakcije, odnosno djelovanje europskog javnog tužitelja. Dakle, dvostruka mjerila na vrlo jasnom i praktičnom primjeru. Isto tako, takva dvostruka mjerila možemo vidjeti i dijelom kada govorimo o lokalnoj politici. Vi dobro znate da su negdje u izbori, izvanredni izbori za gradsko vijeće grada Varaždina. Ispod radara prolaze stvari koje se tiču aktualnog gradonačelnika Bosilja. Dakle, spominju se određeni transkripti koji su izašli jednom tjedniku, međutim, zaboravlja se što u tim transkriptima zapravo piše i što se govori u komunikaciji aktualnog gradonačelnika i njegovih suradnika oko projekta sortirnice u Varaždinu. Zanimljivo, ti transkripti izlaze svega dan, dva nakon uhićenja u Rijeci i Međimurju, a podizvođač na tim radovima, na radovima sortirnice, itekako vezan za jedno trgovačko društvo u Međimurju koje je bilo predmet istrage dva dana prije. Isto tako, dakle, to je još jedan primjer dvostrukih mjerila, isto tako u medijima gotovo i nema teme koje se tiče isto tako aktualnog gradonačelnika Bosilja oko možebitnog pogodovanja, dakle, kod uređenja jednog stana povezan sa jednim, dakle, gospodarstvenikom, odnosno poduzetnikom na području grada Varaždina. Mediji o tome, nažalost, ne pišu, a kada govorim o oporbi SDP-u, o tome ponovno muk i šutnja. Referirao bi se i na zastupnicu Daliju Orešković, gdje su također bili vidljiva vrlo jasna dvostruka mjerila. Dakle, radi se o bivšoj predsjednici Povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa, koja ako pogledate u Saboru, u medijskim izjavama, u njezinim nastupima, dakle, svakodnevno kleveće naziva članove ne samo HDZ-a, već i vladajuće koalicije najgorim mogućim epitetima i kada se toj dotičnoj gospođi koja je za vrijeme kada je bila predsjednica Povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa imala jedinu obvezu primijeniti jedan jedini zakon, što nije uspjelo, to su pokazali kasnije sve odluke od Ustavnog suda, Upravnog suda, Visokih upravnih sudova, dakle ni u tome nije bila uspješna, pa se bacala u političku karijeru i kada se toj gospođi odgovori, onda se ona nađe uvrijeđena. Prema tome, lako je biti i predstavljati se kao vrhunska pravnica, koja je to očito, imajući u vidu sve one presude, relevantne presude, svim slučajima pokazali da nije, lako se prikazivati kao vrhovni moralni autoritet, međutim, kada dobijete jedan umjeren, normalni odgovor, onda se nađete uvrijeđenim, onda zazivate u pomoć i druge oporbene zastupnike, tražite zaštitu predsjednika Sabora, dakle, dvostruka mjerila i licemjerje. Prema tome, svi ovi primjeri jasno pokazuju, s jedne strane imamo, dakle, jedan veći dio oporbe
ja bih rekao, predvođen oporbenim liderom gospodinom Milanovićem, koji vrši svakodnevno eklatantan primjer na pravosuđe, i s druge strane imamo članove vladajuće koalicije, prije svega članove HDZ-a, koji vrlo jasno, svakom prigodom, neovisno o tome tko se radi, vrlo jasno ističemo, postoje presumpcija nevinosti, korupcija, bilo koje kazneno djelo ima vrlo jasno ime i prezime, nema stranački predznak i postoji nešto što su pravosudna tijela koja bi morala i trebaju biti samostalna, neovisno za što se mi u HDZ-u itekako zalažemo. Prema tome, na neki način, dva različita zapravo postupanja oporbe, predvođene predsjednikom Milanovićem i onoga što radi HDZ i vladajuća koalicija.